Danas će, moji dragi gledatelji, govoriti što možete očekivati ukoliko redovito mjesec dana zaredom pijete jedan izvanredan čaj koji se naziva čaj od kadulje. U današnjoj emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima ove izvanredne biljke. I naravno na kraju emisije ću vam dati jedan jednostavni čaj koji možete praviti i konzumirati ga, rekao sam, na ovu situaciju čak i ponekad i 30 dana zaredom. Čaj od kadulje je poznat kao i čaj od žalfije i napravljen je od lišća biljka kadulje, koja se latinski naziva Salvia officinalis. Kadulja prirodno raste na mediteranskom području, ali se zbog svojih ljekovitih svojstava uzgaja diljem svijeta. Kadulja je već 4000 godina na glasu, kao biljka koja liječi mnoge bolesti. Egipćani su kadulju koristili za mumificiranje i balzamiranje, dok su stari Rimljani pak imali poseban obred njezinog branja. Drevni narodi su je koristili kod vjerskih obreda i za pročišćavanje svojih domova i puno. Naravno, kadulja kao takva se koristi stotinama i tisuća godina unatrag, koristi se kao zajče, što veliki broj vas koristi, međutim drevnim starim civilizacijama su jako dobro prepoznali jako veliki broj zdravstvenih blagodati same kadulje, koji zahvaljuju njezinim specijalnim kemijskim sastojcima. Možemo reći, kadulja se u povijesti najviše koristila za liječenje bolesti usne šupljine i grla, te za liječenje reume, probavnih smeti, noćnog znojenja i upale mrehulja. Čaj od kadulje pomaže kod sljedećih stanja, prije svega kod bakterijskih, virusnih i gljivičnih oboljenja. Rješava želučanih tegoba. Jako je dobar za liječenje bolesti upale šupljine, usne šupljine poput upale grla, krajnika i afti. Možete ga koristiti ako želite izliječiti kašalj, unjavicu, bronhitis, prehladu ili samu grippu, što je jako bitno za reći. Generalno, ovo je jedan od onih najboljih zdravstvenih blagodati redovito konzumiranje čaja od kadulje. Dakle, ove infekcije gornjih dišnih puteva i specijalno ako imate problema sa usnom šupljinom, vama će ovaj čaj od kadulje nevjerojatno pomoći. Prirodno uklanja bakterije, viruse, gljivice na izvanredan način. Kada koristite čaj od kadulje, očekujte puno bolje funkcioniranje vašega mozga i čak studije pokazuju da kadulja može pomoći svima vama u boljem pamćenju, koncentraciji i fokusiranju i sprečavanju nastanka same demencije, što je izvanredna vijest. Možemo reći da ga možete čak koristiti kao i prirodni afrodizijak. Osim što pomaže zadržati razinu kolesterola u normali, čaj od kadulje je također pokazao kako smanjuje razinu lošega kolesterola i poboljšava ukupnu razinu kolesterola. Čaj od kadulje pomaže kod menopauze, osim što pomaže kod valonga i pretjeranog znojenja. Pomaže i kod naglih promjena raspoloženja, depresije, također karakterističan je za samu menopauzu. Vi kada redovito koristite ovu vrstu čaja, očekujte puno bolje, rekli smo, funkcioniranje vaših hormona, međutim na jedan izvanredan način ćete prirodno kontrolirati razinu šećera u vašoj krvi. Ovo je izvanredno bitno za svakog modernog čovjeka, jer mi itekako dobro znamo da veliki broj osoba je danas već u rezistenciji na inzulin, koji će se pretvoriti u dijabetes, pa redovito konzumirati ovaj čaj možete si pomoći. Ovaj čaj je definitivan prirodni lijek za poticanje zdravog mršavljenja, što je isto jako dobra vijest, i razmišljate da ova vrsta biljke itekako pomaže apsorpciji masti u gušterač, sprečava probavne poteškoće kao što su recimo proljev i slično, i ona još ima mnogo drugih zdravstvenih blagodati što zapravo ne bi ni sami vjerovali. Međutim, u nekakvoj najjednostavnijoj verziji, kada koristite čaj od kadulja, koristit ćete za ovih problema infekcija gornjih dišnih puteva i problema sa oralnom šupljinom. Kako se čaj od kadulje pravi, to vam je super jednostavno. Jednostavno uzmete jednu malu žličicu suhog lišća od kadulje i stavite u 250 ml kipuće vode. To lagano kuhate otprilike 4 do 5 minuta i nakon tog vremenskog perioda ugasite vatru i ostavite jedno 10 minuta neka se čaj lijepo
ajmo reći, aplicira sa svojim kemijskim sastojcima u ovu tekućinu. Sada će lijepo procijedite, onda vi u njega slobodno smijete dodati malo meda, malo soka od limuna i konzumirate jedan puta dnevno. Najčešće ćete to konzumirati recimo 15 dana zaredom pa 15 dana pauzu, ali kažem neki određeni broj osoba može to konzumirati recimo i 30 dana. Međutim, to nisu oni čajevi gdje ćete piti svaki dan cijele godine, nego ih radite određene vrste pauza. Kada recimo riješite probleme sa ovim usnom šupljinom, onda možete sa ovakvim vrstama čajeva ispirati usnu šupljinu i ispunete samo tekućinu. Međutim, za sve ostale poteškoće i probleme, kao što sam nabrojao, možete redovito piti čaj od kadulje, mogu vam značajno pomoći. Da li ste, moji dragi gledatelji, ikada koristili ovu vrstu čaja? Kako je vama pomogla, na koji način, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I za moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja imate mogućnost da se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal i na taj način ćete svakodnevno biti obavješteni novim video zapisima. I moji dragi gledatelji, ukoliko želite da vas ja osobno liječim od svih vaših bolesti i oboljenja na potpuno prirodan način, imate mogućnost nazvati moju ordinaciju, dogovoriti termine konzultacija i liječenja i ja ću se, drage volje, potruditi izliječiti sve vaše bolesti i oboljenja. Moji dragi gledatelji, koji su izvanredne zdravstvene blagodati i redovito konzumiranje čaja od laurovog lista? To saznate u ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite, pratite me i dalje. Do druge emisije, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.